kao zapravo diplomatski skup europskih prijateljskih zemalja i političkih stranaka, morat ćemo reći zapravo kako stvari stoje. Tri stvari ću spomenuti. Prvo, niko nas ne može razuvjeriti da u sve silne dronove satelitske snimke koje snima registraciju auta se nije znalo da stanovništvo kreće prema Sredozemlju. Toliko pamet. Drugo, što se tiče multi-kulti modela, varijante itd., naravno da on ne može uspjeti zato što je on jednosmjeran. Ja nisam pročitao niti jedan tekst u znanstvenim, neću reći političkim, ali znanstvenim krugovima, koji govori o tome kako se trebaju migranti ponašati kad dođu u sredinu koji prima. Osim, dakle, kroz liberalno lijeve varijante kako treba reagirati zemlja primateljica prema ljudima koji vlaze. Dakle, ja sam dijete emigracije i prolaze sa tu fazu upravo u vašem društvu, u vašoj zemlji Njemačkoj, od prihvaćanja vrijednosti tog društva do integracije s kojom smo bili kao način života zadovoljni. I što sam treće htio reći, vezano za ovu priču, dakle, kad se sve pogleda, kad se sve stavi na stol, dakle, kad se analitički postave stvari, onda se vidi da ovo uopće nije slučajno. Dakle, slučajnosti u ovom pogledu ne postoje. Kad nema slučajnosti, tad reakcije moraju biti u interesu nacionalnih država. I kad se govori o konceptu Europe, procesi primarno demografski i migracijski će prisiliti Europe da će ona biti, dakle, sustav, dakle, jasno razvijeni u nacionalnih država. Drugačije neće moći biti jer je na koljena, stavilo par sto tisuća imigranta. Pa što će biti kad krene nekoliko? Dakle, ovo nije zaključak, ovo je samo referiranje na što se tiče zaključka. Dakle, neću ih proizvesti. Prvo, demografska politika Hrvatske i Europske unije mora biti na strateškom interesu reda veličine značajno. To je zaključak. Samo komentar. Bez obzira sve, dakle, ni jedna institucija Europske unije, ni političke stranke, ni domaće političke stranke koja spada u ovaj, dakle, nema odbor za demografsku migracijsku politiku. Nema, on se zove, što je efektivno kako se zove, malo drugačije, ali on se mora tako zvati. Zašto? Zato što to nakon gospodarstva ili uz gospodarstva postaje temeljno pitanje opstanka i sigurnosti društava, država, prostora. Drugo, Hrvatska mora konceptivski postaviti demografsku revitalizaciju po oba modela, prema domicilnoj populaciji i prema iseljeničkoj populaciji. Nema nikakve dileme. Treće, Hrvatska mora posložiti model funkcioniranja prema bogatstvu iseljeništvu kao što to čini Izrael i Irska. Četvrto, političke opcije koje djeluju u nacionalnom konceptu u Hrvatskoj moraju konačno shvatiti da bez suradnje politike, znanosti, kako ste još rekli, gospodin Nošenko, znanstvenog obrazovanja, javnog privatnog. Dakle, ne može funkcionirati. I to je pet zaključaka.